Najpoznatija su osjetila vid, sluh, miris, okus i dodir. Zatim postoji ono tajnovito šesto osjetilo, ponekad zvano izvantjelesnom percepcijom. Ima li ljudski mozak neke neobične sposobnosti koje znanost još uvijek nije objasnila? Postoji li više od 5 osjetila? Ili naših 5 osjetila percepira više informacija nego što mislimo? Profinjene mirise, kemijske signale i zvukove na samoj granici ljudskog dosega. Ostani uz video i saznaj nešto više o šestom čulu. Iako je općenito prihvaćeno da izvantjelesna percepcija postoji, nije ju lako proučavati. Izraz se odnosi na pojave u kojima osoba prima informacije bez služenja jednim od 5 poznatih osjetila, a uključuje telepatiju i predviđanje budućnosti. Ponekad se čini da bi šesto čulo moglo biti tjelesno. Smatra se da bi jedno područje u nosu moglo registrirati zemljino elektromagnetsko polje. Ono bi kod ljudi moglo biti i sjedištem osjećaja za smjer, koji je kod nekih izrazito razvijen. Moguće je da ljudi, poput ostalih životinja, mogu osjetiti vibracije koje putuju kroz zemljine površine, kao i promjene tlaka i zraka. Mozak obrađuje takve informacije, bez obzira može li ih objasniti. Iako se o složenom radu mozga već vrlo mnogo zna, još dosta toga tek treba otkriti. Unatoč primjeni tehnologije, još smo daleko od stvaranja računala koje će moći čitati ljudske misli. Jedan od primjera je déjà vu. Déjà vu je francuski izraz koji znači već viđeno. Iako osjećaj više podsjeća na već sam ovo doživio, riječ je o pojavi koja se podosta razlikuje od uobičajenog pamćenja. Dogodi li vam se da usred filma shvatite da ste taj film već jednom gledali? To nije déjà vu. Riječ je o nečem mnogo čudnijem, o osjećaju koji vam govori da ste nešto doživjeli u prošlosti, a istodobno znate da niste. Pomalo neočekivano, ali déjà vu se uglavnom javlja u običnim i mirnim vremenima. Je li to, kao što tvrde neki, zato što smo ovaj život već jednom proživjeli? Ili je riječ o tome da nesvjesni um neke trenutke bilježi mikrosekundu prije svjesnog uma, koji onda taj trenutak, kad informacija stigne do njega, doživljava kao sjećanje. Još jedan od primjera je telepatija, a telepatija je sposobnost prenošenja ideja i slika izravno iz jednog uma u drugi, ponekad preko velikih udaljenosti. Plemenska društva su tu pojavu doživljavale kao nešto uobičajeno, a znanstvena kao neobičnu, rezerviranu samo za medije i mistike. Lako je sumnjati u telepatiju i zato što je mađioničari na sceni mogu lažirati, zasigurno mnogo se toga još treba objasniti. Mnogi govore o tome kako su znali da su njihovi voljeni bolesni ili u opasnosti, mnogo prije nego što su do njih stigle vijesti nekim uobičajenim putem. Događa se da ljudi razmišljaju o nekom prijatelju nekoliko trenutaka prije nego ih on nazove ili dobivaju njegovo pismo. Što vi mislite? Jeste li ikada doživjeli déjà vu? Ili jeste čuli nekada za telepatiju? Ste li vidjeli primjer toga? Napišite u komentarima. Također, uvijek se možete pretplatiti na naš kanal za još više ovakvih videa. Hvala vam na pažnji, vidimo se uskoro.